Budući da je Bog odredio slavnog svetog Josipa za zaručnika majci svoga jedinorođenca, htio je da mu bude što sličniji po porijeklu, zavičaju, još više po njegovim krepostima, te se Svevišnji potrudio da ga oblikuje takvim kako je priličilo da bi bio dostojan zaručnik Majke Božje. Naravni Josipov otac rođen je u Nazaretu, zvao se Jakov, bio je tesar potomak kralja Davida. Josipova majka se zvala Rahela, rođena u Betlehemu. Nakon vjenčanja ostatak života proveli su u Nazaretu. Bog je dopustio da i njihov brak neko vrijeme bude neplodan, jer je htio da Josip bude uistinu izmoljeno dijete. Rahela je ustrajno molila za dar djeteta. Po toj nakani su hodočastili u Jeruzalem, prinosili žrtve i davali milostinju. Kad su se jednom vratili kući iz Jeruzalema, imali su osjećaj da ih je Gospodin ovaj put uslišao. Kad su se vratili u Nazaret, Rahela je začela Josipa. U tom trenutku su se nad njihovom kućom vidjele 3 svjetleće zvijezde, jedna je bila svjetlija od drugih. Bog je ovim znakom pokazivao kako će Josip oblikovati trojstvo na zemlji i biti glava svetoj obitelji. U noći im se ukazuje anđeo Gospodnji u snu, potvrđuje im začeće djeteta kojemu trebaju dati ime Josip. Objavljuje im tajnu da će njihovo dijete imati sreću vidjeti Mesiju i s njim se družiti, ali da niti njemu, niti drugima ne smiju ništa reći o tome. Španjolska mistika časna Marija Agretska u svom znamenitom dijelu Mistični Božji grad svjedoči da je sveti Josip u krilu Rahele bio posvećen, oslobođen istočnog grijeha u 7. mjesecu nakon začeća. Josip je rođen u Nazaretu. Kod obrezanja su djetetu dali ime Josip, kako im je anđeo rekao. Ime Josip na hebrejskom znači neka Bog blagoslovi. Prve su Josipove riječi bile Bože moj, to ga je naučio anđeo. Uz svog redovitog anđela čuvara Josip imao još jednog od Boga dodijeljenog anđela koji mu je često progovarao u snovima i upućivao u sve što se od njega tražilo. Njegovi roditelji i njegov anđeo pričali su Josipu o dolasku Mesije. Rano je naučio čitati Sveto pismo, Davidovi psalmi su mu bili omiljena molitva. Nije želio slušati o trenutačnim događanjima u Nazaretu, a kamoli raspravljati o njima, tvrdio je kako to narušava sabranost. Jedne mu se noći, dok je Josip spavao, ukazao anđeo i rekao mu kako je Bogu vrlo mila odluka što je donio o doživotnoj čistoći, te mu je obećao svoju posebnu pomoć i blagoslov. Tada mu je anđeo pokazao pojas neizmjerne vrijednosti i ljepote i rekao mu: Bog ti želi pokloniti ovaj pojas kao znak svoga odobravanja tvoje odluke.